Nova zgrada vrtića u društvenom centru Veli Jože u Pazinu ušla je u završnu fazu radova i uskoro će biti spremna za otvaranje. Ovaj moderan vrtić odgovorit će na rastuće potrebe lokalne zajednice u godini kada je zabilježen rekordan upis od 615 djece rane i predškolske dobi na Pazinštini. Matični vrtić u Pazinu trenutno skrbi o 304 djece, dok 7 područnih vrtića polazi 311 mališana. Po dobivanju dozvole za rad novog vrtića planira se preseljenje 4 vrtičke grupe iz privremenog smještaja u zgradi društvenog centra, odnosno bivše vojarne, uz otvaranje novih jasličkih grupa. U novom objektu bit će dakle smješteno ukupno 8 odgojnih skupina, 4 za djecu vrtićke i 4 za djecu jasličke dobi. Cilj je, kažu u gradu Pazinu, osigurati da svako zainteresirano dijete s područja Pazina pronađe svoje mjesto u javnoj predškolskoj ustanovi. Inače, Pazinsku predškolsku ustanovu dijele 8 jedinica lokalne samouprave na Pazinštini, od čega njih 7 je već proširilo ili širi kapacitete za prihvat djece. Primjerice, u općini Cerovlje vrtić se adaptira i proširuje i za jasličku skupinu. U općini Karojba uz proširenje vrtića radi se na programu za jaslice. U Svetom Petru u šumi proširene su kapaciteti za jasličku skupinu. U Motovunu se radi na uređenju prostora u školi za još dvije vrtiće, za sjedne na dvije vrtičke i jednu jasličku skupinu. U Tinjanu, koji je ima obnovljeni objekt, planira se ponovo širenje kapaciteta. Djeca u Gračišću borave u novom objektu, a novi pazinski vrtić u svojoj je završnoj fazi uređenja i opremanja. Ja mislim da u jednom trenutku nikad nije bilo toliko ulaganja na području Pazinštine u sustav predškolskog odgoja i kapacitet, dakle, koji danas postoji, koji će postojati za godinu dana, je nemjerljiv u odnosu na ono s čim smo počeli prije 4 ili 8 godina. Dakle, jako se povećao obuhvat djece. Ukupna vrijednost radova na rekonstrukciji i dogradnji novog vrtića u Pazinu iznosi gotovo 3,1 milijun eura, financiranih putem gradskog kredita, ali uz 900 tisuća eura osiguranih iz Nacionalnog plana oporavka i otpornosti.